koje su... Počelo je uhićivanje hrvatskih branitelja u Bosni i Hercegovini na temelju optužnica izdanih u Beogradu, istaknuo je danas predsjednik HSP-a Danijel Srb. U HSP-u upozoravaju kako je to rezultat naivne hrvatske politike, koja je dovela do sustavnog uhićivanja hrvatskih branitelja, a brojne osobe koje su počinile stravične ratne zločine nad Hrvatima i pripadnicima drugih naroda su abolirane i protiv njih se ne podižu optužnice. Kako je moguće da Republika Hrvatska kontinuirano uhićuje hrvatske branitelje, a u Hrvatskoj nema podizanja optužnica protiv osoba koje su s druge strane ratovale i koje su objektivno počinile više od 90% svih zločina počinjenih u Domovinskom ratu. Na popisu optuženih do kojeg je došao HSP su 322 imena branitelja koji su branili Vukovar, 100 osječkih branitelja te 8 iz Sarvaša. Popis je osudio i vukovarski branitelj Mladen Leovac koji optužnice naziva nebuloznima. Svi hrvatski branitelji koji su aktivno sudjelovali u tim borbama mogu se javiti u prostorije Hrvatske stranke prava da provjere da li su na tom spisku. Preporučujemo svima da ne prelaze granicu s Bosnom jer po tim nalozima se postupa. Tihomir Pruda, hrvatski branitelj koji je prošao iz srpske logore, inače sumnjiči se za ratni zločin protiv nemoćnih i ranjenih osoba. Trenutačno se nalazi u zatvoru u Banja Luci i prijeti mu izručenje u Srbiju.